Općinski načelnik i nadležne službe su obavili rasprave u mjesnim zajednicama i 9 mjesnih zajednica i podružnici Sovići. Tu smo dobili znači, primjedbe i sugestije građana koje će se analizirati u stručnoj službi. Većina tih zahtjeva bila je na račun povećanja određenih stavki ili dodavanja novih stavki u budžetu općine Jablanca bez konkretnih prijedloga smanjenja određenih stavki. Osim toga, evo, ovim putem bih željela istaći da smo mi jučer imali sastanak Vijeća za konkurentnost koje je zauzelo stav, odnosno donijelo zaključak da je predloženi nacrt budžeta općine Jablanca za 2017. godinu dobra osnova za prijedlog nacrta budžeta sa zaključkom da i budžeti narednih godina treba da idu u razvojnom pravcu. Evo danas je održana centralna javna rasprava o najznačajnijim dokumentima koje donosi općina Jablanca, odnosno općinsko vijeće. Ja mogu reći iz ugla nekog koji je kao predlagač nacrta i nekog koji je obišao mjesne zajednice gdje sam gotovo mogao i evo danas prisustvovao ovoj javnoj raspravi na koji se odazvao dosta zadovoljavajući broj što predstavnika javnih ustanova, preduzeća, pojedinaca, udruženja i tako dalje. Ja mogu reći da budžet koji koncipiramo, ako voda predlaže, koji ćemo predložiti za 2017. godinu, je nešto što orijentiše evo i mene kao predlagača i općinsko vijeće, da mi idemo korak po korak u poboljšavanju onoga što je stalna tema, to je smanjenje javne potrošnje. Znači, mi smo sigurno sa 43% razvojne komponente skoro na onome gdje realno moramo biti, a to je da ispod pola budžeta ne bi trebalo da bude u ovom dijelu javne potrošnje. Ali akcenat je znači, dat na onome što lično mislim. Znači, skoro neki milion maraka u budžetu naredne godine će se plasirati u stvaranje kako onog dijela gdje smo uvećali, da kažemo, 100%, to je poticaj za zapošljavanje zbirova ljudi u mala srednja preduzeća koja želimo uložiti, znači, u nove industrijske zone, u sufinansiranje ovih sredstava zajedno s Europskom unijom, u izdvajanja evo, i poljoprivredu i poticaj podrška poljoprivrede, kroz kreditna sredstva, pa evo na kraju i ovaj dio koji je podrška u zapošljavanju, subvencioniranju volontera i oni koji do 3 godine steknu radno iskustvo, jesu stvari koje evo, nas orijentišu da je to značajna stavka. Meni je drago da i na konkurentskom vijeću gdje imamo javno-privatno partnerstvo nas, predstavnika javnog sektora i privrednog sektora, da smo nekako došli do toga da smo usaglasili stavove i kažemo da trebamo još to pojačati. Znači, šta mi mislimo još za ovu priču razvojnog budžeta realno raditi, jeste da u idućoj godini intenzivno želimo graditi partnerstvo kroz javno-privatno partnerstvo i naše javne ustanove kao što je Dom staraca, kao što je dječje obdanište, našu javne usluge potrošnje javne rasvjete, želimo da kažemo da uštedimo državi, da to država više ne plaća, da to se dogovori na tereti ušteda, da to rade neki privatna lica ili privatni subjekti. I naravno nama je želja da ono što smo predvidjeli u budžetu da imamo u narednoj godini investicije, znači i naredne 4 godine. Naravno, to je akcenat onoga što lično mislim. Znači, mi smo od tih orijentacija neki 8 miliona i 900 nešto hiljada više plana budžeta, skoro 3 miliona i 800 i 900 hiljada je komponenta koja je ulaganje, kako ovo sam rekao, podrška zapošljavanju, svaki drugi vid kapitalnih drugih izdataka, ostali izdatak. Evo to je neki moj rezime. Zaključit ću da mislim da 17 nekih primjedbi iz mjesnih zajednica, 17 akata koje smo dobili, ili evo danas smo čuli ovdje 10 diskutanata, da mi realno nemamo neki značajni primjedbi na nacrt budžeta. Evo u tom pravcu ja lično mislim da jutro se kolega općinskog vijeća saglasio i program rada vijeća i donošenje novih odluka. Ja lično mislim da prijedlog budžeta će doživjeti ne tako velike izmjene. U tom nekom gledanju ćemo vidjeti koliko još možemo na javnoj potrošnji korigovati na niže, odnosno koliko možemo one kapitalne izdatke na traženja ili da kažemo da druge projekte koji su nam traženi
onaj da ih uvrstimo u budžet.